Pozdrav svima i dobrodošli u novu BioCast epizodu, digitalnu emisiju studentskog časopisa In Vivo i udruge BIUS. Moje ime je Mina Horvat-Velić, a tema današnje emisije je Noć biologije. Prvo bih naravno htjela zahvaliti našim donatorima koji su omogućili postojanje ove emisije, a to su udruga BIUS, Biološki odsjek Prirodoslovno-matematičkog fakulteta u Zagrebu, Studentski zbor Prirodoslovno-matematičkog fakulteta u Zagrebu, Studentski zbor Sveučilišta u Zagrebu i Hrvatska zaklada za znanost i umjetnost. Također, prije samih intervjua, voljela bih najaviti studentska događanja na biološkom odsjeku. Danas, 11. travnja, u 4 popodne se održava geopiknik u suradnji sa klubom studenata geografije, a u 7 sati slijedi nastavak školice u BIUS-u. Ivan Šapina drži predavanje o QGIS-u. U petak u 5 sastanače mekušci, a u 6 sati voditeljica sekcija za paukove, Iva Čupić, drži predavanje Suživot s paucima na Rooseveltovom trgu broj 6 u predavaoni BO1. U subotu pridružite se drugom BIUS-ovom izletu na Sljeme, a ako aktivne subote nisu za vas, možete se pridružiti sastanku sekcije za biologiju mora u 10.30 sati. Ova epizoda je malo drukčije koncipirana. Naime, sastoji se od niza kratkih intervjua sa voditeljima radionica i nekoliko posjetioca s ovogodišnje noći biologije, to jest dana i noći na PMF-u. Urednica časopisa In Vivo, Ana Bekavac i Sara Velić-Horvat su marljivo skupljala audio materijal. Ovim putem zahvaljujemo Mariji, Zvonimiri, Klaudiji, Petri, Pauli, Antoniji, Borjani, Lani, Leji, Ani, Kristijanu, Elizi, Amaliji, Niki i Dori, Barbari i Matku, Luciji, Leji, Ani, Miji, Alin, Luciji, Ani, Petri, Leni, Ani, Mihaeli, te naravno docentu Ježiću. Nadam se da će vam se intervjui svidjeti i motivirati vas da se vi sljedeće godine aktivno pridružite ovoj manifestaciji. Može? Ok, može se za početak kratko predstaviti koliko imaš godina, studentica toga i toga? Student sam druge godine preddiplomskog studija biologije. Imam 20 godina i zovem se Marija Badelj. Ok. Kako se osjećaš dok vodiš tu radionicu? Pretpostavljam da si više manje cijeli dan tu. Da, ovdje sam cijeli dan i mislim, sretna sam. Uzbuđena sam, drago mi je što mogu ljudima predstaviti ono čime se bavimo. Koliko je teško organizirati ovakvu radionicu? Pa, donekle je teško, ali sve se može što se hoće. A koliko su trajale pripreme? Pripreme su trajale negdje oko mjesec i pol. Okay. Što posjetitelje najviše zanima? Pa, najviše ih zanimaju ove žive životinje, znači to što imamo u biti u terarijima, žive stvari. Mm-hmm. I za kraj, si zadovoljna brojem posjetitelja? Jesam. Ok, ajde, super. E, hvala ti puno. Ok, možeš se prvo predstaviti? Klaudija Bauk, treća godina znanosti okoliša sam, u radionici herpetologa sam za noć biologije i već sam 2 godine u BIUS-u sekciju od herpića. Ok, kako se osjećaš nakon cijelog dana vođenja radionice? Ja sam, nisam bila cijeli dan, bila sam, znači samo sam popodne i dobro je, ugodno je, nije naporno ako je onak tema o kojoj pričaš te zanima. Na početku je malo teško, onda kad se ubrza, kad krenu dolaziti ljudi, onda postane lakše. Ok, koliko je teško organizirati ovakvu radionicu? Pa ne bih rekla da je nama za herpetologiju bilo da se teško, ali svake godine se nekako vrti oko istog, da imamo žive životinje što je onak najatraktivnije i onda se fokusiramo da ima neka dodatna mala tema da zaintrigira ljude i na ukrace, ali nije bilo teško ove godine. Krenuli jesmo, trebalo onak par dana ukupno intenzivnog rada, ali ne. A koliko se trebala priprema? A krenuli smo se nalaziti prije par tjedana, više planirati, ali onak same pripreme je bilo onak većinski par dana rezuckanja i tako. Ove mislim, najstresnije je bilo Đurčici koja je to organizirala. Da. I što posjetitelja najviše zanima? Svi koji uđu traže zmije. Kad nema zmija, svi se razočaraju, ali jako onako ako neko krene pričati zainteresirano, začudim se kad ljudi stvarno zastanu i onak. Kažu mi na kraju da je cool, da je ispalo dobro, jer onak baš možda ne razmišljaju o nekim organizmima, tipa o žabama, tako kao nešto onak izbudljivo. Ok, za kraj, su zadovoljni odazivom? Ja jesam, nisam bila jutro na grupa, malo ovak stalno dolaze ljudi, stalno je puno, tako da. Super. Ok, možeš se za početak predstaviti? Bok, ja sam Petra.
Ja sam brucoš Zoka. Prvi put sudjelujem na noći biologije. Ok, super. I kako se sjećaš nakon praktici cijelog dana kad vodi s radionicom? Pa umorna sam. Mislim, bilo je zanimljivo pričati s ljudima i objašnjavati im stvari, ali sad sam već umorna. Koliko je teško organizirati ovakvu radionicu? Pa ne znam, pošto ja nisam smišljala te stvari, ne znam koliko je to teško, ali trebalo nam je neko vrijeme da izrežemo sve guštere i zmije i pobjesimo ih tu okolo i to je trebalo neko vrijeme, ali... A koliko od prilike? A ne znam, našli smo se dva put tjednom prije da ih režemo i još smo ih onda noć prije vješali i uz put išli na terenu lovit džabe i guštere i sve kaj smo našli i sve što je sad tu. A što posjetitelja najviše zanima? Pa ne znam, zapravo. Prvo sam tu sam s gušterima. Ne znam, znaju pitati čim se hrane. I uglavnom svi znaju da im rep otpada i da im naraste novi. I da se sunčaju jer su hladno krni. A... Ok, za kraj. Ste zadovoljni odazivom? Pa, puno je ljudi. Da. Možeš za početak ukratko predstaviti? Ja sam Paula, član sam herpetološke sekcije i trenutno sam ovdje sa žabicama i ostalim vodozemcima i gmazovima. Ok, i kako se sjećaš nakon cijelog dana vođenja radionica? Pa, prilično umorno, ali još ćemo izdržati ovih 2,5 sata. Ok, koliko je teško organizirati ovakvu radionicu? Pa, ja nisam organizator, nego sam član sekcije, ali vidim koliko su Đurđica i Marija i vremena i za terene i za sve plakate i ostalo uložile, tako da pretpostavljam da nije baš jednostavno. Znaš možda koliko su otprilike trajale pripreme? Zadnja 2 tjedna izrađujemo i plakate, išli smo na 2 terena, a još prije toga smo smišljali ideje za cijelu radionicu. Okay, i što posjetitelje najviše zanima? Zanimaju ih jako kornjača i dosta se zadržavaju oko guštera i naprijed oko žutih mukača. Ok, i za kraj, zadovoljni odazivom? Da, ima puno ljudi. Ok, super. Za početak možeš se ukratko predstaviti? Moje ime je Antonija Borjana Agapito, studentica sam na diplomskom studiju eksperimentalne biologije. Evo, na ovoj noći biologije sudjelujem u radionici rakova i eto, to je za neki uvod kratki. Koliko je teško organizirati ovakvu radionicu? Pa nije teško, a više je vremenski možda zahtjevno, barem unutar tjedan dana prije samog događaja, ali mislim ako su studenti zainteresirani za suradnju, ništa nije teško, sve se da organizirati. Koliko su vam trajale pripreme? Pa recimo sama izradnja ukrasa, ovih zadnjih tjedan dana smo najviše to izrađivali, tako da to je to. Što posjetitelje najviše zanima? Najviše ih zanimaju bebe rakovi i naravno živi rakovi koje smo ulovili i eto. Ok, za kraj, zadovoljni odazivom? Jako zadovoljni, da. Ok, super. Sanja, da si cijeli dan tu. Pa, dobar dio dana, da. Malo sam umorna, ali zapravo i nisam toliko koliko sam očekivala da će biti. Mm-hmm. Ok, glavno, kako su tekle pripreme? Koliko je teško bilo organizirati sve ovo za noć biologije? Evo, znam prošle godine, budući da sam bila u malo zahtjevnijoj radionici, ove godine sam bio foto tako da se praktički nisam pripremala, ali znam tipa Đurđica koja vodi herpetološku sekciju, ove ostale, da su doslovno danima to spremali, ma danima, sigurno tjedan dana prije radili sve te radionice i stvari za djecu i tako dalje, a one još skupljala te sve žabe, životinje, ono, tjednima. Unazad, tako da eto. Što posjetitelje najviše zanima svih tih radionica? Nekako, mislim, budući da je onako ciljana publika najviše, ciljana publika su najviše djeca i to. I oni zapravo najviše vole kad ono je nešto živo. Uglavnom,
sve, samo da vide kao životinja živa i miče se i to. Tako da su možda najcool te radionice herpetološka, onda ona gdje su kukci, oni paličnjaci, sve to živo, pa ih tamo vrte po rukama. Šta još? Gore kod riba je zanimljivo jer imaju zanimljive te pričice. I tak, ma svašta, sve. I zadovoljni odazivom ove godine? Da, ali svake godine ima puno ljudi, tako je i ove godine i baš je lijepo vidjeti svi full entuzijastični oko toga. Ok, za kraj se interesiraju ljudi za Invivo ili kupuju možda majice i to sve? Pa zapravo jako puno danas bilo ljudi kupovalo i baš je nedavno došao jedan, između ostalog i djeca, i nedavno je došao stari Biusovac koji je bio na osnivačkoj skupštini Biusa, znači on je pisao u prvom Invivu i onda je bio kao, pa ja sam pisao u prvom broju, da, simpatično. Super. Ja sam Lea, imam 21 godinu i iz filozofskog fakulteta sam. Kaj studiraš? Turkologiju i antropologiju. I zbog čega si odlučila posjetiti ovogodišnju noć biologije? Izgleda jako zanimljivo i moja draga prijateljica mi predložila da provedemo vrijeme s njima. I kakvi su dojmovi? Zapravo je dosta zanimljivo, više nego što sam ja očekivala, iako bilo i puno više ljudi nego što sam ja očekivala. Koja ti se radionica najviše svidjela? Ona s kukcima, zato što smo ih mogli vidjeti i držati. I misliš li iduće godine opet doći? Da, mogla bi. Možda. Popodnevnu smjenu krećemo sa Zavoda za molekularnu biologiju na Horvatovcu i došli smo na radionicu o kojoj ćemo nešto više reći Ana sa preddiplomskog studija molekularne biologije. Evo, Ana, Obična. Ok, Ana sa preddiplomskog studija biologije. Ana, izvolite. Znači, naša radionica zove se Nekulturni stakleni ciklus biljaka. Govorimo o kulturama biljaka in vitro, o bakterijama i kvascima. Super. Ana, koja si godina biologija? Druga. Jesi bila prošle godine na noći? Nisam, zato što sam se prebacivala sa biologije i kemije na biologiju. Je li bila gužva u dopodnevnom terminu? Kako su zadovoljni učenici koji su bili? Bila je velika gužva i bilo je dosta interesa za radionicama i bili su zadovoljni, većinom. Jesi umorna nakon cijelog dana? Bome da, jako. Ideš na after? Da. Super, znači vidimo se, očekujete li još gužvu do 23 sata? Pa sigurno da, iako malo se razrijedilo, ali ne sumnjamo da će interes porasti u sljedećim satima. Ok, znači mi tu držimo radionicu o drevnoj biotehnologiji, odnosno tehnologiji pive, od ranih dana, davnih prije 10.000 godina, do danas kako se to promijenilo. Pričamo nešto i o samom mehanizmu molekularnom, kako dolazi kvas sad od jedne obične molekule glukoze do etanola. I također pričamo općenito o ulozi kvasca u biotehnologiji, u molekularnoj biologiji i slično. Zapravo, najbitnije pitanje, imate li vi ovdje pivo za degustirati? Pa, nažalost, nemamo. Mi smo to postavili jučer, odnosno prekjučer. A za samu tu primarnu fermentaciju potrebno je 10 dana, gdje se onda te flašira ta piva i onda treba sekundarna fermentacija još 60 dana trajati, tako da... Znači da dođemo za 2 mjeseca ovdje gore. Da, onda će možda biti pitko. Reci mi, kakvi su tvoji dojmovi sa noći? Je li bilo naporno? Koliko je bilo posjetitelja? Je li očekujete još gužve? Pa mislim da je glavna gužva prošla. Škole u principu dolaze više manje ujutro. I tako, sad se i zatvaraju ostali odsjeci, tako da će nama biti puno mirnije, puno lakše, moći ćemo zapravo pričati s ljudima koje to jako interesira i tako, možda nešto i detaljnije njima reći. I sad nakon ove određene noći biologije, želiš li na godinu sudjelovati ili ti možda bilo naporno da se sad dvoumiš za iduću godinu? Ili? Meni je prve godine kad sam sudjelovala, znači to je bilo prije 2 godine, bilo je dosta naporno, cijeli dan sam stajala, promukla sam užasno i tako. I onda sam si rekla, iduće godine se to neću raditi, tako da ovdje sam već 3 godine. Ne znam, možda kad upišem diplomski, možda ću ipak odlučiti malo smanjiti s tim, ali ne znam, ako mi se svidi koja je radionica, mislim da ću prisustvovati. Znači, definitivno preporučaš sudjelovanje kao član neke radionice, kao voditelj ili kao posjetitelj?
Pa svakako preporučam, zato što se puno toga da naučiti, možda nešto i malo više izvan faksa. Mogu samo shvatiti da ono što sam starija, to više toga razumijem i mogu i više toga prenijeti drugima. Čak i ovim ljudima koji su mlađi studenti, pa mogu nešto učiti od vas, ili nekome ko dođe posjetiti, možete reći nešto više. Bok svima, evo ja sam Kristijan Bodlić i ovdje sam s kolegicom Paulom Štancu i mi smo na prvoj godini diplomskog studija molekularne biologije i evo nas na noći biologije. I evo ovdje nas imamo jednu radionicu zajedno sa još dvoje studenta, znači s Brunom Pavletićem koji je također s molekularne biologije i sa Petrom koja je sa biologija kemije. I dakle, nas četvero smo napravili radionicu o okusima, odnosno kako izgleda okus, gdje smo analizirali različite zanimljivosti o okusima koje obični ljudi koji se ne bave biologijom, obično ne znaju. Tako da smo prošli različite okuse, a najzanimljiviji dio je ljudima obično bio naš dio o gorkom okusu, gdje smo koristili PTC test. I ovim testom smo mi zapravo gledali koji varijantu gena, odnosno koji alel, ljudi imaju za jedan receptor za gorčinu. Što nije toliko jednostavna situacija u praksi, ali u teoriji bi trebalo biti da ovisnosti o tom jednom jednoj genskoj varijanti, ljudi će ili jako osjetiti gorčinu ili je neće uopće osjetiti, a također postoje neke varijante gdje ljudi slabo osjete gorčinu. Tako da smo mi svakom polazniku naše radionice dali jedan PTC papirić i oni su ovisnosti o svom osjećaju stavili malu pribadaču na naš plakat o tome na mjesto koje odgovara njihovom osjetu. Dakle, imali smo jedan krug za jako osjetim, jedan krug za ne osjetim ništa, jedan krug za slabo osjetim. Tako da smo mi zapravo skupili neku statistiku u ovoj radionici koja se otprilike sastoji od 300 ispitanika i evo, u budućnosti planiramo napraviti nekakvu radionicu naše biosekcije. Mi inače vodimo sekciju za bioinformatiku, te bismo vrlo rado napravili analizu ove statistike koju smo danas dobili, možda u R-u ili u nekom programskom jeziku. Možda nešto uvrstiti populacijsku genetiku. Naime, već je bilo jedno istraživanje u Hrvatskoj o ovoj problematici. Tako da, 1962. godine je ustanovljeno da je od 200 ispitanika samo 27,5% nije ništa osjetilo. Tako da, mi bi na neki način zapravo provjerili taj rezultat sa našim testom, iako naravno uzorak nije savršen, jer pitanje je kako ljudi definiraju slabo, kako jako okus, ali eto, ovo je najbolje što možemo u ovom trenutku, ja mislim. Tako da, ako ste zainteresirani za bilo kakvu statističku radionicu u BIOS-u ili za neku suradnju, slobodno nam se javite, bit ćemo jako sretni. Eto, hvala. Nakon Zavoda za molekularnu biologiju s Horvatovca smo se spustile na Rooseveltov trg i prvo smo došli na radionicu sekcije za edukaciju, a kako je proticao dan, reći će nam nešto Eliza i Amalija. Cure, kako je prošla zapravo zatvoreni dio radionice, pošto znamo da edukacija ima organizirane termine za grupe koje dolaze? Pa, samo ukratko, u par rečenica, je li bilo gužva, jesu ljudi bili zadovoljni? Pa, znači imamo određen raspored za koji su se ljudi trebali prijaviti par dana prije. Inače se znalo desiti da dolaze grupe nenajavljeno, međutim danas ih nije baš bilo u velikoj količini, možda par njih, ali njih smo uspjeli ubaciti u raspored. Ako su nam pasili, znači, po uzrastima, nismo uzimali, na primjer, srednje škole i osme razrede, već da ne idu iznad šestog razreda, ali njima to nije zanimljivo. Smatrali baš. Smatrali smo da oni možda već znaju nešto o tome i da će im možda ova radionica neće biti dovoljno stimulativna, nego da možda ima na ovom cijelom odsjeku drugih i sekcija i svega što bi im se činilo zanimljivije. Jel mi možete ukratko reći čemu je bila radionica sekcije za edukaciju ove godine? Pa dakle, pošto je cijela tema noći biologije periodičnost, sekcija za edukaciju se znači htjela baviti izumiranjima. Kao što znamo, postoji 5 velikih izumiranja za sada, o šestome još nećemo govoriti, ako onako lagano kuca nam na vrata, ali dobro, nećemo još neko vrijeme o tome. I uglavnom, znači, cilj je bio da djeca u 5 grupa, uz pomoć zagonetki i nekakvih drugih materijala, na primjer grafova, temperature i sličnoga, dođu do zaključka što je potaknulo neko od tih izumiranja. Znači, kako je točno tekao taj cijeli proces, i onda su na kraju, imali smo i svog detektiva,
Martu, koji nam je ovaj kao moderirao cijelu stvar. I znači kada su svaka grupa kad je bila gotova, svi su skupa prokomentirali ovaj, o svom izumiranju, to jest onom izumiranju u kojem su učili, te su sve na kraju složili u jednu veliku priču. A kako ste zadovoljne ovogodišnjem Noći biologije, jer biti dojma smo da studenti nisu toliko zainteresirani za organiziranje radionica, da je malo pao entuzijazam u odnosu na prošle godine. Što vi mislite o svemu tome? Pa ja mislim da su prijašnje Noći biologije možda bile malo bolje. Kao prvo, na prvi dojam, čim ti uđeš, na primjer, na naš odsjek, odmah vidiš kako je puno manje ukrasa i tako nekih stvari. Čini mi se da su možda sad jači na gore na odsjeku za kemiju i to dosta, jer baš imaju odlična predavanja i vrlo zanimljive radionice. Nisam točno sigurna zašto naš biološki odsjek je onako malo sad u zaostatku, ali možda zbog nekakvih prijašnjih iskustava i onako malo to sve opalo, ali nadam se da ćemo ono imati dovoljno entuzijazma i snage da u budućnosti ono opet se vratimo u jednom velikom stilu, onako baš ekstra, tako da oni sa kemije padnu na svoje guzice. Amalija, želiš li ti nešto dodati? Pa ja nisam prošle godine sudjelovala u organizaciji, ali sam unazad par godina svake godine posjećivala i meni se isto učinilo da je prijašnje godine bilo puno, puno više ljudi i gužve je bilo, dok sad baš nema. Sve je onako teče. Ok, cure, hvala vam puno, to je bilo to od sekcije za edukaciju. Hoćete mi reći samo kako se zovete, Vazile? Niko. A ti? Dola. A koje ste sve radionice obišli danas na Noći biologije? Kovnjače. Kovnjače, dobro. Žablje, gušteve. A ova radionica, na kojoj si sad radionici? Srca. Jesi naučio nešto novo o srcu? Da. Što? Da ovaj, kako se zove, da tu ima nešto veze sa srcem. Uh-huh. A u drugoj ruci ali ima? Isto. Isto? Da. A samo u rukama ili ima još negdje? Mislim da ima još negdje. Mislim da ti teta šapka u cijelom tijelu, jel da? Jel ti se sviđa na Noći biologije? Da. Koja ti je radionica najbolja? Bilo bi mi je najbolje da ima gušteva, ali ih nema, pa mi je sad najbolje kornjača. A nema živih kornjača ili ima i živih? Ima i živih. A jesi bio na trećem katu možda? Nismo. A ja sam čula da na trećem katu isto ima nešto sa kornjačama. Onda okej. Okay. Hoćeš otići gore isto? Može. A hoćeš možda upisati biologiju kad budeš velik, kad budeš upisivao faks? Možda da. A ti? Da. Je se tebi svidjelo ovdje danas? Da. A što se tebi najviše svidjelo? Jesu isto kornjače? Da. A srce? Da. A hoćeš nam ti doći opet i na godinu? Da. Na Zavodu za animalnu fiziologiju glavna tema je ljubav i periodičnost u ciklusima, tako da smo tu našli jedan ljubavni par, s nama su Barbara i Matko. Matko je već vjerni posjetitelj Noći biologije 5 godina zaredom, koliko mu sestra tu i studira, a Barbara je došla po službenoj dužnosti, tako da ćemo čuti što oni imaju za reći o ovogodišnjoj Noći biologije. Što ja kažem? Pa, evo. Barbara, što ti imaš za reći? Ovako, primijetila sam da je puno za djecu, da je dosta nekako oblikovano prema djeci, što mi je lijepo, zato što se djeca nekako nastoje privući ovom faksu, što mi je onako, baš mi je to lijepo, ali ovaj, sam se nadala zmijama, jer sam htjela držati jednu zmiju, a čula sam da su prošle godine bile, pa sam se jedino tu malo ovaj, razočarala, ali sve u svemu mi je jako lijepo, jer se svašta može vidjeti, ako imate vremena, onda se može nešto čuti od studenata i učenika, što mi onako, svi imaju volje i uvijek vas svi pitaju, jel hoćete nešto čuti, jel hoćete da vam nešto ispričam, što je super jer se vidi da su aktivni i da im nije dosta, ne znam koliko dugo su tu, ali ono već je sad 8:30 do 11:00.
Dobro, ne znam koliko su dugo od 9. Od 9. Krasno. jadni, ali još uvijek su svi dosta aktivni i pričljivi, što mi je onako baš lijepo od njih, i vidi se da im je stalo, i to je to zapravo. A od mene, evo ja ću samo ukratko reći da nisam znao da ribe smanjuju broj otkucaja srca, valjda konzumiranje riba, tako da svaki dan nešto novo naučiti, na svakoj noći biologije nešto novo naučiti. Jedna od najposjećenijih radionica ove godine na Rooseveltovom trgu biološkog odsjeka je ona koju drže voditeljice sekcije za šišmiše iz Biosa i sekcije za biospeleo, jel sam u pravu, biospeleo. Tako da jedna od njih, 4, će mi valjda uspješno reći kako je protekao prvi dio radionice, kako sad ide ovaj popodnevni, kako ste zadovoljne. Znači, jutro krenuli smo tak negdje oko 11 i sve je bilo više manje okej, grupe su dolazile, to je relativno brzo sve išlo, malo smo na početku imali gužvu jer nismo dobro organizirali mjesto, to je put kojim će one izlaziti van, ali smo to dosta brzo isto riješili. Popodne je bila malo veća gužva, taman prije pauze za ručak nam je došlo ono masa ljudi odjednom, ali sve skupa bilo, prije podne bilo super. Sad poslije podne smo imali malo više lufta jer nas je više. Ali opet ono, ljudi stalno dolaze, zainteresirani su. Ja sam upravo provela 20 minuta pričajući s 3 klinke o klaniranju. Pregenijalne su klinke, samo te 3 isplatilo se biti tu cijeli dan, ako će njih 3 nešto naučiti. Dobro, neka recimo dogodovština od danas, najzanimljivije pitanje koje ste dobili ili nešto, pošto znamo da klinci vole apsolutno svašta pitati. Recimo sada na ZAF-u jedna djevojka je ispitivala zašto je ona budna i zašto se ona sjeća da je budna i takve stvari, tako da kako se studenti zapravo izvlače iz situacija na koje možda neće imati, ajmo reći, zadovoljavajući odgovor. Nemam pojma, mene su pitali jedino stvari s kojih se stvarno može izvući, na primjer, ne znam, nešto vezano za male šišmiše što se da nekako prema godišnjem ciklusu prilagoditi, tako da nije bilo, ja mislim, ništa baš. Jedino što me jedan čovjek pitao kako šišmiši znaju da je to njihov signal, a ne od nekog šišmiša druge vrste, pa onda je bilo isto onako izvlačenja i ne love svi šišmiši zajedno i još imaju socijalne zvukove i onda još moraš ubaciti 5 pojmova koje uopće nisi planirao ubaciti i onda, ali nekako se sve to izvuče, nekako se uspije odgovoriti. Moj go-to odgovor za situaciju u kojima ne znam odgovor je evolucija. I za kraj, vjerujem da vas djevojke žele pozvati da se pridružite njihovim sekcijama u BIOS-u. Da, dođite. Nemojte govoriti kako sve vas zanima, a niko ne dođe na sastanak, a mi smo sekcija koja niš ne radi. Ne možemo niš raditi bez ljudi. Dođite. Da, niko vas nije zarobio ako dođete na sastanak. Da. Dođite, razbite predrasude o šišmišima. Da ne mislite i dalje na studiju biologije da su slijepi, piju krv i petljaju se u kosu. Voditeljice sekcije za alge iz BIOS-a će nam najbolje same ukratko objasniti o čemu je bila njihova današnja radionica, te kako su prošli dopodnevni i popodnevni termin. Eto, naša radionica bazirala se na promociji projekta Turtle Biome. U sklopu jutarnjeg dijela radionice bila je zatvorena za javnost, već je to bila samo grupe studenata koji su uz pomoć profesora sa Akademije likovnih umjetnosti crtali i ukrašavali kornjače. Također u knjižnici na biološkom odsjeku studenti sa likovne akademije su crtali na temu kornjača i njihovog mikrobioma. Što se popodnevne radionice tiče, bilo je također, znači, ljepljenje diatomeja i ostalih crteža po kornjačama koje su bile prethodno izrađene. Bilo je također pregledavanje preparata biofilma sa kornjača koji uključuje diatomeje, kao i memory. Ima li nešto što biste htjele promijeniti što na svojoj radionici, što na noći biologije, pošto su i Alini i Lucija studentice 5. godine, pretpostavljamo da su već nekoliko puta sudjelovale aktivno, vjerojatno i kao posjetitelji samo, tako da htjela bi čuti vaše dojmove sve ukupno o noći biologije.
Pa ne bih htjela sada ništa promijeniti, zapravo sam taj trud i sve to se zapravo isplati kada kad dođu zainteresirana djeca koja prvi put čuju o, o dijatomejama, prvi put čuju o njihovoj važnosti i zapravo to je jedino bitno da djeca nešto nauče i mi se onda osjećamo zadovoljno time, ne znam, možda nešto bih htjela promijeniti. Pa čisto reda radi, u samoj radionici sam danas primijetila da su možda neke stvari malo prenapredne za manju djecu, tako da bi možda trebalo prilagoditi dobnim skupinama, na primjer napraviti nešto što odgovara djeci srednjoškolskog, osnovnoškolskog i na primjer vrtićkog uzrasta. A koliko vam je zapravo vremena otišlo na pripremanje radionice za noć biologije i što bi se zapravo mogle poručiti svima koji se dvoume pred svaku noć biologije bili ušli u to organiziranje svoje radionice, bili se priključili nekom ili ne bi uopće sudjelovali? Mislim, evo, mi smo prošle godine dosta toga odradili sami. Ove godine smo jako puno toga reciklirali. Ono što bi preporučila ljudima je da ako uopće žele, ako uopće razmišljaju o bilo kakvoj radionici, neka je počnu, neka je razrade sa prije nego što su uopće postoje prijave za radionice, zato jer uvijek dođu neke ideje zadnjih 10-15 minuta u četvrtak od 11 na večer kad svi trebaju izaći. Da, ja bih samo rekla uvijek se treba uključiti, znači ne postoji dilema, uopće uvijek se treba uključiti, makar osmisliti svoju, znači ne treba osmisliti svoju radionicu, makar u neke postojeće, ako postoji ideja za svoju radionicu, ono, samo se treba pokrenuti nešto, to je bitno, jer uvijek se isplati, znači nekad je naporno, ali stvarno se uvijek isplati sudjelovati. Bok, mi smo Ana i Petra. Bok. Radile smo radionice sa biljkama mesožderkama. Dobro. Imali smo u biti i kao dijelili smo biljke ljudima, onako došlo je milion ljudi i ljudi samo što se nisu potukli za svoju mesožderku, znači jako su popularne ovdje u Zagrebu i okolici. Imali smo tu par nekih vrsta. Uglavnom, meni je bilo najzanimljivije što smo imali te rosike koje su jele muhe, tako da su ljudi baš mogli vidjeti lijepo taj proces. Neme, molite se. I uglavnom, djeca su bila jako zainteresirana. Bila sam ujutro i na kemiji, ali tamo nisu bili baš toliko onako zainteresirani, a ovdje su baš jako puno pitali i bilo mi je, izgleda mi jako zanimljivo. I tako, čak su i srednjoškolci bili zainteresirani, što me onako iznenadilo, jer uvijek imaju onako one izraze lica kao da nisu baš sretni što su tu. Ali bilo mi je zanimljivo i to mi je jako drago. Pa dakle, imali smo puno terarija sa različitim vrstama mesožderkama, o kojima smo pričali o načinu njihove ishrane i zašto se hrane na taj način. Također izradili smo i poučni plakat na kojem smo prikazali periodičnost zapravo njihove izmjene generacija tijekom godišnjih doba. Meni je također bilo jako zanimljivo što su djeca dolazila, bilo su stvarno puna pitanja i evo, ne znam, što bi još? Evo, imam ja zapravo pitanje, nekako botanički dio je ono što najmanje po mom iskustvu zanima i osnovnoškolce i srednjoškolce, a dojma sam da je kod vas ipak bilo podosta ljudi na radionici, što mi možete reći nešto o tome, znači mislite li da je možda botanika postala malo popularnija među srednjoškolcima ili jednostavno da su to isključivo dolazila djeca i srednjoškolci koji baš vole i zanima ih taj dio botanike? Pa evo, iz mog iskustva to je istina da botanika je malo previše zapostavljena. Mala digresija, to govori Petra koja je voditeljica dvije sekcije unutar Biusa u kojoj se možete pričlaniti. To je znači sekcija za ljekovito bilje i sekcija za botaniku. Dakle, da, znači, ovo bi posebno naglasila da se iduće godine malo više pažnje posveti našem herbaru, u kojem stvarno postoje mnoge zanimljivi herbarski primjerci i malo treba više uključiti ljude u rad u tom herbaru, jer znači, imamo zanimljivih stvari koje bi mogli pokazati. I da, ljudi puno imaju pitanja o biljkama i znači, pošto sam postala voditelj u botaničkom vrtu, baš vidim da su djeca zanimljiva i zapravo da ih zanima jako biljke, a da ne znaju koga bi pitali, jer profesori zapravo ne zna ništa o biljkama i to je malo žalostno da nas ništa od prije nisu o tome naučili.
Ja bih dodala kao buduća profesorica biologije da u biti nije problem u tome da su djeca nezainteresirana, problem je u tome da se botanika u srednjoj školi ne radi. Znači ja recimo u trećem srednje sam imala možda 2 sata fiziologije bilja, sve skupa, a ostalo je sve bila anatomija čovjeka i botanika se radi u drugom srednje i tad se to onako jako površno obradi. Uglavnom nije problem u djeci, nego je problem u profesorima, ali mislim u jednu ruku ih shvaćam zato što ima jako puno gradiva koje treba obraditi. Ali dobro, nećemo o reformama školstva sad. Uglavnom, profesori bi se trebali više potruditi. Mislim, malo više uvesti botanike u to gradivo. Sekciju za, to jest ne sekciju za rakove, radionice o rakovima vodila je studentica diplomskog studija molekularne biologije i zapravo ono što mene zanima, kako student molekularne biologije završi na radionici o rakovima? Zapravo sasvim slučajno, to je još od prve godine kada su se birala radionice, nekako ova bila najzanimljivija i tako već evo 4 godine, jednu za drugom sam ostala ovdje. Rekla si 4 godine već si na radionici za rakove. Jesi li zamijetila možda da se posjećenost ove radionice povećava kroz godine, smanjuje? Kakvi su vam posjetitelji zapravo? Kolika je bila gužva danas? Danas je bilo zapravo jako, jako puno djece. Nekako prošle godine možda je bilo više odraslih i više školske djece. Ove godine je bilo jako puno malih i vrtića, što mi je zapravo jako drago jer oni uvijek imaju najzanimljivija pitanja i pitaju najbanalnije stvari koje mi možda i zaboravimo reći. Kao što recimo kako smo radili rakove i životni ciklus, imali smo njihova jajašca i onda su ispitivali zašto su ovi ovakve boje, onakve boje, šta su te mrljice, što niko drugi nije pitao i uspoređivali sa svakakvim grožđem ili lopticama, golf lopticama i tako dalje. A ima li nešto što želiš zapravo, što misliš da bi se trebalo promijeniti na idućoj noći biologije ili ti je sve ok ovako kako je? Pa zapravo mislim da se noći biologije mijenja iz godine u godinu s obzirom da su različiti studenti koji su uključeni. Sviđa mi se to što se studenti i se dalje aktivno uključuju s uređivanjem i uvijek je lijepo vidjeti te super uređene prostorije što i privuku najviše ljude. Dakle, ribe klovnovi su zanimljive jer imaju taj mutualizam sa žadnjacima. Mutualizam je odnos gdje obje jedinke različitih vrsta imaju nešto dobro od tog odnosa. Dakle, žadnjak ima hranu koju dobiva od ribe klovna, a riba klovna ima sigurnost od žadnjaka. Također, oni imaju strogu hijerarhiju gdje je ženka najglavnija, ispod nje je najdominantniji mužjak koji postaje ženka ako ženka ugine. I to se zove sekvencijalni hermafroditizam. Tada mužjaci, svi se rođaju kao mužjaci, onda mužjaci po potrebi postaju ženke ako su dovoljno dominantni. Dakle, Nemin tata je trebao postati Nemina mama. I oni imaju lunarni sat, što znači da se računa da se mladi uvijek izlježu kada je puni mjesec, jer je onda plimni val najjači i stjera te tim strujom vala, stjera mlade ribice dalje od grabežljivaca, jer su one nesposobne plivati kad se friško izlegnu, iako su male. Znači, mi smo jedna grupa studenta, dakle studenta biološkog odsjeka, koji radimo na prvom projektu društveno korisnog učenja u području mikrobiologije u Republici Hrvatskoj. Društveno korisno učenje već je prisutno u Hrvatskoj, ali i na Filozofskom fakultetu. Ono što društveno korisno učenje, dakle nije klasična praksa, nije klasično volontiranje, to je zapravo segment koji bi se trebao uvesti u studije, a zapravo tu mi primjenjujemo sami studenti svoja znanja iz područja, u ovom slučaju mikrobiologije. I u sklopu tog projekta radit ćemo nekakve radionice za uzrast djece u osnovnoj školi, dakle od 9 do 12 godina. I predviđamo jednu interaktivnu stranicu, dakle web stranicu ili aplikaciju koja će sadržavati sadržaj iz područja mikrobiologije, dakle neki sadržaj o bakterijama, o virusima, dakle
prije svega bakterijama u hrani, bakterijskim bolestima, o virusima, dakle posebice virusi gripe. Možda ćemo uključiti sadržaj i HPV-a, HIV-a i tako dalje za nešto stariji uzrast i to. Na hodnicima prepunog biološkog odseka na Rooseveltovom trgu naišli smo i na docenta Ježića, koji je zapravo jedan od organizatora ovogodišnjeg dana i noći na PMF-u, pa zapravo koliko je vremena, živaca i truda otišlo u organizaciju ovogodišnje manifestacije? Previše. U jednom trenutku kada se tome posvetite, zaista vam počinje jesti cijelo vrijeme dok ste na poslu. Pate druge stvari, stavite ih malo u drugi plan da, jel, završimo svi zajedno ovo, da ispadne se bolje, ljepše, ali uvijek se na kraju neki konac izgubi, nešto negdje šteka, nešto morate u zadnji trenutak spašavati, ali evo, velim, u zadnja 2-3 tjedna vrlo, vrlo intenzivan rad, definitivno. Sad, nakon ovogodišnje organizacije, biste li se i na godinu upustili u isto ili ćete tu čast prepustiti nekom drugom? Vrlo rado ću nekom drugom prepustiti. Ne, mislim da je jednom u 10-20 godina čisto dovoljna doza ovakve organizacije stresa i angažmana. Fakat full time job za tih nekoliko tjedana prije, a još part-time job za nekoliko tjedana poslije. Meni osobno sada osjećam jako kriv jer nisam, recimo, uspio obnoviti predavanje za studente utorak koje imam. Uvijek si malo pofriškam, neka slajdove promijenim i sada mi je ono već totalno me grize i bed mi je što će imati staro predavanje. Ja mislim da studentima neće smetati. Meni će smetati, stvari se mijenjaju toliko brzo. Koliko ste danas zapravo bili u struci? Jeste li uspjeli obići radionice i baš poslušati studente i što se događa, ili ste više bili onako, je li sve kako treba biti? Ovo drugo, obično kada ste u organizaciji bilo čega, i ovo nije prvi puta, ne za Noć biologije, nego u drugim kongresima, na primjer, ne uspijete vidjeti skoro ništa. To svi koji su organizirali ikada ne išta znaju da je to taj jedan negativni aspekt, da obilazite sve, ali ne uspijete, nažalost, skoro ništa doživjeti kako bi trebalo. Pa dobro, nakon svega vas ipak trebamo pohvaliti da je organizacija bila vrlo uspješna i zapravo pozvati sve naše slušatelje da upišu kolegije docenta Ječića dok još uvijek to imaju priliku. Došli smo i do kraja današnje emisije. Puno hvala Ani i Sari, koje su se po prvi puta okušale u ovim zahtjevnim ulogama. U sljedećoj emisiji, kao što je već najavljeno, gostuje Marita Cvitanović, studentica treće godine preddiplomskog studija znanosti o okolišu i predsjednica ovogodišnjeg simpozija studenata bioloških usmjerenja. Nakon toga, gošća nam je profesorica Petra Korać, te vas opet sve pozivam da, ako imate pitanja za profesoricu, da ih pošaljete na mail adresu invivo@bius.hr. Slušamo se ubrzo.